U voznom parku Hrvata sve više novih automobila. Do kolovoza 2018. godine kupljeno ih je više od 50.000. U usporedbi s godinom prije čak 19% više. No bez obzira na to, u Hrvatskoj su automobili u prosjeku sve stariji i stariji. Zato postoje i konkretni razlozi. Trenutna regulativa nekako kao da mi se čini da malo ide više u korist polovnih, znači rabljenih automobila koji se vozi izvana, dok se recimo novi znatno oporezuju. Imam recimo primjere nekih automobila koji su, na primjer, u Hrvatskoj cijene oko 200.000 kuna, dok na primjer u susjednoj Mađarskoj takav isti automobil isto opremljen košta 150.000 kuna. Za tržište automobila koje se polako oporavlja slijedi novi šok. Od 1. rujna počinje primjena novog načina mjerenja potrošnje goriva i emisije štetnih plinova, zbog čega će cijene, ističe Ćosić, ići gore. Upitno je da li će ovaj trend koji je primjetan recimo od 2013. godine do danas, kad je naraslo tržište novih automobila za oko to otprilike 50%, da li će se on nastaviti, jer će neki automobili koji su recimo bili u nekom drugom vrijednosnom rangu odjedanput skočiti u treći. Za jedan mali gradski automobil bez segmenta koji košta 110.000 kuna trenutno i emitira recimo 123 grama CO2 po jednom kilometru, s primjenom novih načina mjerenja, cijena će porasti za 15.000 kuna. I dok broj novih automobila na cestama raste, to se ne može reći i za električne automobile. Podaci pokazuju da ih je prošle godine prodano tek 22, dok ih je ove godine do sada prodano 9. Hrvatima su, čini se, zanimljiviji hibridi. Prošle godine su prodani bili u višestruko veće količine nego električni, znači prodano je više od 500 hibridnih automobila, a ove godine ih država uopće ne subvencionira kao električne automobile. Brojke potvrđuju da se tržište oporavlja, ali podatke ipak treba uzeti s rezervom. U ukupnoj brojci, na primjer u prošloj godini od ovih 50.000 ili ovogodišnjih 38.000 novih automobila, u jednom udjelu, otprilike negdje oko 20%, sudjeluju i automobili koji se uvoze u Hrvatsku na jedan dan i oni se izvoze dalje, znači za daljnju preprodaju. Međutim, oni ulaze u tu statistiku. Treći, četvrti mjesec, otprilike peti, su primjetni po velikom rastu prodaje. To su pak automobili recimo za rent-a-car tvrtke. Brojku od 85.000 novih automobila koja je zabilježena 2008. godine, ističu stručnjaci, još neko vrijeme sigurno nećemo dostići. Konačna ocjena stanja na tržištu automobila glasi: ono što je znakovito, gledajući znači hrvatsko tržište i ostala tržišta u Europi, jeste da tržište na kojem minimalno 60% prodanih, odnosno kupljenih automobila nisu kupile privatne osobe, rezidencijalni korisnici, se smatra bolesnim tržištem. Znači, to nije zdravo tržište, a na hrvatskom tržištu privatni kupci sudjeluju sa negdje oko 20 do 25% samo. Hoće li nove regulative uvesti ravnotežu na tržište ili će se pozitivni trendovi zbog promjena zaustaviti, saznat ćemo na jesen.